Емисију Потицај гледајте уз PEVEX. Poštovanje, lijep pozdrav na početku još jednog Poticaja, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju za poljoprivredu i selo Slavonske televizije. Novi slučaj ptičje gripe nedavno se pojavio na području Osječko-baranjske županije. Influenca ptica pod tipa H5N1 potvrđena je u jednom ekstenzivno držanom jatu s 50 komada domaće peradi u Braninom vrhu u Baranji. Ptičja gripa najprije se pojavila u Sisačko-moslavačkoj županiji u studenom prošle godine, a dosad se proširila na ukupno 7 županija. Tome ćemo posvetiti nešto više pozornosti u glavnoj temi naše današnje emisije, evo priloga, a potom i komentara u rubrici Glas struke. Koronavirus, pa nedavno trihinela, a sada i ptičja gripa koja nastavlja sa širenjem. Ovo je dvorište u Braninom vrhu u Baranji u kojemu je otkriven najnoviji slučaj. Zarazu su donijeli divlji golubovi, sva je preostala perad preventivno usmrćena, a prostor dezinficiran. Ajmo, bando! Vlasnica ne želi pred kameru, a u selu zavladao je strah od širenja zaraze. Odite! Ajde, bando! Kokošija! Brinem kako mi ne bi brinila. Sad, ako mi ovu potuku, onda ta nemam ništa. Ni odšteta ne bi mogla nadoknaditi štetu. Ne može meni to platiti. Pa je oprez podignut na višu razinu, ali bez panike i straha. Moje golubovi uopće ne idu van, tako da se ja toga ne bojim. Ja to od malena držim i nikada to nisam imao. Držanje peradi u zatvorenim objektima propisano je strogim preventivnim mjerama koje su na snazi od 5. prosinca. Ova obitelj živi od 650 nesilica, pa se propisa itekako drže. Dobili smo informacije od županijske organizacije veterinarske da držimo zatvorene životinje i mi smo se toga držali, držimo zatvorene. Nemaju kontakt ni sa kakvim pticama, zatvoreno je. Dobre uvjete imaju, 5 ih je na kvadratu, sve im je tu, to je to. Dezbarijeru imamo uvijek na ulazu, idemo sa klorom ili za klorom, obično sa klorom. Imamo siropor, tvrda spužva i onda sva obavezno se ulazi. Ne ulazi niko osim nas. Bolest je do sada uglavnom registrirana među divljim pticama, pa pojava među domaćom peradi zove na uzbunu. Mjere su poduzeli i vukovarsko-srijemski proizvođači. I ovako peradarstvo u našoj županiji je relativno i zapostavljeno, ali i spalo na relativno malu proizvodnju, male količine. Dakle, imamo jednog, dva velika proizvođača, ovo su sve mali proizvođači i ukoliko bi došlo do devastacije te proizvodnje kod malih proizvođača, praktički evo naša županija bi ostala bez proizvodnje jaja. S tim da smo mi vodili računa, znači kada smo uključivali kooperante u proizvodnju i kada smo evo praktički radili i taj svoj objekat pripremali, vodili smo računa o takvim mogućnostima i objekti u kojima se perad nalaze imaju mogućnost, znači, da određeno vrijeme borave u zatvorenom prostoru, a da to ne utječe značajnije evo, na samu proizvodnju. Svaku sumnju treba odmah prijaviti jer virus koji kruži visoko je patogen sa 100%-nom smrtnošću u 48 sati. S obzirom na to da je u Hrvatskoj više od 15 milijuna komada peradi, širenje ptičje gripe po zemlji moglo bi uzrokovati uistinu ogromne štete. Zaprimili smo informaciju da je visokopatogena influenca ptica pod tipa H5N1, odnosno ptičja gripa, potvrđena na jednom gospodarstvu sa domaćom peradi u okolicu grada Beli Manastir na području Osječko-baranjske županije. Radi se o manjem gospodarstvu sa oko 50 komada peradi. Provedene su sve mjere suzbijanja, iskorjenjivanja, odnosno sprječavanja daljnjeg širenja bolesti sukladno europskom zakonodavstvu, uključujući usmrćivanje prijemljivih životinja,
njihovo neškodljivo uklanjanje, odnosno provedbu završnog čišćenja i dezinfekcije objekta, odnosno gospodarstva. Usmrćeno je ukupno oko 40 komada peradi, nešto je prethodno uginulo, sve ono što nije uginulo je usmrćeno i neškodljivo uklonjeno. Sukladno Zakonu o veterinarstvu, svi posjednici imaju pravo na naknadu štete ukoliko su postupili, znači, u skladu sa odredbama zakona. Tako i u ovom slučaju, znači, kada se zbog sprječavanja daljnjeg širenja, odnosno zbog provedbe mjera iskorjenjivanja bolesti, mora provesti usmrćivanje životinja, posjednici imaju pravo na naknadu štete. Još uvijek je u tijeku analiza i obrada podataka, tako da nemamo točne iznose o vrijednosti štete, odnosno gubicima, no s obzirom da, kao što sam prethodno napomenula, se radi o manjem gospodarstvu, ti iznosi svakako neće biti jako veliki. Opasnost za posjednike koji drže perad, odnosno ptice u zatočeništu, u ovom momentu je izrazito visoka, posebice ako uzmemo u obzir trenutnu epidemiološku situaciju po pitanju ove bolesti, kako na području naše zemlje, tako i u zemljama u okruženju, odnosno u drugim državama članicama Europske unije. Posebice s obzirom na to da bolest najčešće šire divlje ptice tijekom svojih redovitih migracija na domaću perad, naravno da je opasnost, odnosno rizik veća ukoliko posjednici ne primjenjuju stroge higijenske biosigurnosne mjere, odnosno ukoliko ne postupaju u skladu sa trenutno važećom naredbom koja kaže da sva perad, odnosno ptica u zatočeništvu, se moraju držati u zatvorenim objektima, odnosno nastambama, baš zato da bi spriječili u što je moguće većoj mjeri njihov kontakt sa divljim pticama, odnosno obvezno je odvojeno držanje pataka i gusaka od ostalih vrsta peradi. Znači, ponovno apeliramo na posjednike da dignu higijenske biosigurnosne standarde na što je moguće veću mjeru, da u slučaju zamjećivanja bilo kakvih odstupanja od uobičajenog ponašanja peradi, pada proizvodnje, pojave kliničkih znakova bolesti ili ako njihove životinje smanjeno uzimaju hranu ili vodu, ili pak ako dođe do uginuća većeg broja jedinki u kraćem vremenskom roku, o tome čim je moguće prije, žurno i bez odlaganja obavijeste svoje veterinare, odnosno ovlaštene veterinarske organizacije. Upravi ribarstva Ministarstva poljoprivrede uručen je certifikat međunarodne norme ISO 9001-2015 kojim je u procese i postupke u provedbi EU fondova u ribarstvu implementiran sustav upravljanja kvalitetom prema zahtjevima navedene međunarodne norme, izvijestili su iz ministarstva, navodeći kako je certifikat ISO 9001 prepoznatljiv znak kod organizacija koje u svom poslovanju posebnu pozornost posvećuju kvaliteti svojih usluga i proizvoda, a u ovom slučaju njime će se osigurati povećanje poslovne učinkovitosti te stalno poboljšanje kvalitete sustava upravljanja i kontrole provedbe operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo te programa za ribarstvo i akvakulturu Republike Hrvatske koje provodi Uprava ribarstva pri Ministarstvu poljoprivrede. Putem operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo dodijeljeno je 2,4 milijarde kuna javne potpore sektoru ribarstva, od čega je isplaćeno 1,3 milijarde kuna, izvijestili su iz Ministarstva poljoprivrede. Objavljen je natječaj iz programa ruralnog razvoja vrijedan 150 milijuna kuna za investicije u javno navodnjavanje. Rok za podnošenje zahtjeva za potporu i dostavu potvrde o podnošenju zahtjeva za potporu je do kraja veljače ove godine. Prihvatljivi korisnici u ovom natječaju operacije 431 su jedinice područne samouprave, a prihvatljivi projekti su projekti izgradnje cjelovitog sustava navodnjavanja u skladu s tehničkim rješenjima i građevinskom dozvolom. Intenzitet potpore iznosit će najviše 100% od ukupnih prihvatljivih troškova projekta. Do sada je u okviru operacije 431 investicije u osnovnu infrastrukturu javnog navodnjavanja kroz 17 projekata ugovoren iznos potpore veći od 666 milijuna kuna, navode iz Ministarstva poljoprivrede. Najnoviji popis stanovništva u Hrvatskoj potvrdio je katastrofalna demografska predviđanja, posebno su loši rezultati u Slavoniji koji među ostalim potvrđuju trend izumiranja slavonskog sela, a mnogi su uvjereni kako su brojke još lošije. Razgovarali smo o tome sa Stankom Zdravčevićem iz Zajednice udruga seljaka Slavonije i Baranje. Te brojke su nekog iznenade, mene nisu uopće iznenadile. Ja tvrdim odgovorno čak, jer samo oko mene gledajući sela i ljude koji žive ili ne žive,
To nije realna popis stanovništva, on je itekako drastično manji i to puno manje nego što neko misli da ga želi napraviti kako treba i da nije dozvolio da se popisiva kompjuterom, jer kompjuterom se mogu javiti neko odakle god je tijelo sa Vrve Lebita ili neki je vrh planine Alpa i mogu se upisati u Hrvatskoj. To je istina i to je činjenica, to je tužno i žalosno, ali je još žalosnije od toga što samo pričamo, to jest oni koji treba odlučivati, oni pričaju, tobože im je žao, ništa njima nije žao, jer oni su to znali i prije, smo mi znali, ali oni ništa ne poduzimaju, to je jad i tuga naše Slavonije, ali mi samo mogu komentirati, a mi nismo mogući da nešto poduzmemo. Što je uzrok svega toga? Po uzrok svega toga je ovo što sam sad rekao. Dođe se ovdje i priča se, dođe kampanja, dolete ptičice ovdje pa priča je iz Zagreba, ili od neka, ali sa sjevera, dođu bajke, pričaju o Slavoniji, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, mi ćemo ono, završen kampanja, odlete i nikad je više nema i Slavonija sve više propada i ona će i dalje propadati dok se nešto ne poduzme, a treba se brzo, ekspresno, sad i odmah nešto poduzeti. Kažete odgovornosti i na samim nama svima i na biračima? Pa svakako da je odgovor sad polako, ja sam do sada skroz mislio doći neki novi ljudi, neki će ozbiljnije to shvatiti pa će se promijeniti, ali ja sad više polako u to ne vjerujem, oni vidim da lažu, oni pričaju šta oni hoće, šta narod voli slušati, da ima melodiju za uši, nego sad se ja pitam ko je tu krivi? Ja mislim da smo mi krivi koji biramo takve ljude, jer sad je dosta više toga, nisu oni krivi nego mi, jer mi njih tamo postavljamo, oni se nisu sami postavili, a ništa ne poduzima je, nego priča je bajke, u Slavoniji smo ovo, u Slavoniji ono, ništa oni u Slavoniji nisu napravili. Dobro, zaključno, možemo li popraviti situaciju, popraviti trendove na slavonskom selu, može li selo izaći na zelenu granu? Jedan demograf je vrlo kratko rekao, vrlo jasno, u tri rečenice šta se može napraviti. To je dugoročno, to ne može preko noći, ali to je jedini put, ali selo se mora početi jučer, a ne sutra ili preksutra, a to je da se omogući ljudima da ovdje ostaju, no je strateške neke odluke za mlade ljude, kad se žene, za mlade obitelji, da se omogući da se investira, da se otvore radna mjesta ovdje, a sve se to može, a i to vrlo jednostavno ako neko želi to da napravi, a i rekao sam i ponovit ću ponovno, Hrvatska može samo otvoriti vrata našim ljudima iz inozemstva, jer nas ima više vani nego unutra, vrlo bogati moćnih ljudi koji jako puno rade i zapošljavaju, samo da im se ne drži figa u džepu, ni kaže dođite, evo vam ovdje, investirajte, oni će doći jer Hrvatsku voli iznad duše i zaposlit će ovaj narod i spasit će hrvatski narod. Dalmacija, Istra, Bregovita Hrvatska te Slavonija i Podunavlje vinske su regije Lijepe naše, a upravo istok Hrvatske proizvodi gotovo 50% ukupnih količina vina u Hrvatskoj i to s najvišim udjelom kvalitetnih i vrhunskih sorti. No važno je stvoriti prepoznatljivost na domaćem i stranom tržištu, a na tome se sve više radi i u erdutskim vinogradima. Erdutski vinogradi, odnosno vina s Erdutskog poluotoka, dobro su poznata na domaćem tržištu, a pojačano se radi na tome da budu prepoznata i na svjetskom. Mi upravo radimo strategiju razvoja Slavonije, Hrvatskog Podunavlja kao vinarske regije i tu ne možemo se osloniti samo na svoja znanja i iskustva. Zato smo potražili ljude svjetskog ranga, da oni kažu realno ocjene dokle smo mi došli u kvaliteti tog vina. Tako je u goste pozvan Erik Zwiebel, jedan od tek 300 svjetskih master sommelijera, a koji se može pohvaliti i titulama prvaka Europe te četvrtog u svijetu na natjecanjima vrhunskih poznavalaca vinske kulture. Zwiebel napominje da su mu hrvatska vina dobro poznata, no ne i ona s istoka zemlje. Specifičnost ovog vinskog područja je vrlo zanimljiva. Nisam znao da je ovo područje toliko dojmljivo, osobito zbog graševine. Smatram da je to vrlo impresivna sorta grožđa. I pretpostavljam da je zamisao proizvođača s ovoga područja progurati svoja vina i na međunarodno tržište, osobito graševinu, a uz to i ime ove regije. A nakon što je kušao 8 kvalitetnih, vrhunskih i predikatnih vrsta vina iz Erduta, Zwiebel je ocijenio da ona itekako mogu konkurirati vinima iz drugih svjetskih regija, koja su otprije poznata na međunarodnom tržištu. Mislim da ovo područje ima izraziti potencijal bijelih vrsta vina, prije svega graševina, vidim da se i Chardonnay sve više ističe. Pretpostavljam da i neka vaša crna vina imaju potencijala. Iako smatram da mnoga mjesta nemaju potrebe ići na
međunarodno vinsko tržište jer ih dovoljno hrani lokalni turizam, ovo mjesto, ova vinarija se svakako može predstaviti na međunarodnom tržištu. Tijekom svoga boravka master sommelier Erik Zwiebel sudjelovat će i na radionici gdje će s vinarima iz Slavonije i Baranje te Podunavlja podijeliti svoja iskustva i savjete za daljnju proizvodnju i marketing na svjetskom tržištu. Zbog sve toplijih zima, mnoge ptice sa sjevera nemaju potrebu letjeti na jug u potrazi za hranom. Odražava se to i na populaciju ptica u Kopačkom ritu, pa je i godišnje prebrojavanje svaki puta zabavno, ali i poučno. Studenti biologije iz Osijeka svoj su praktični dio nastave odradili na jedinom pašnjaku u okolici Kopačkog rita. Uz dalekozor, ali i teleskop, moguće je detaljno uočiti tko sve zimi dolazi u Barenjsku močvaru. Odlazak u prirodu je vrlo dobar način kako povezati s prirodom i dobro je za tijelo, duh i ostalo. A ptice su super skupina životinja, njih je lako promatrati i onda se dobiva to dodatno zadovoljstvo jer se može naučiti kroz vrijeme raspoznati različite ptice. Ovdje sada boravi 70 vrsta ptica u ovo doba godine, otprilike polovica je stalnih stanara, a ostalo su gosti sa sjevera. Pa to su recimo ove upravo koje imate iza mojih leđa, znači to su lisaste guske. One dolaze u velikim brojevima i u principu sada tu ima najmanje između 6 i 10 tisuća lisastih gusaka. One su tipični zimski gosti, znači došle su tu na zimovanje, jer tu je sad njima toplo u odnosu na Sibir i tamo sjeverne krajeve. I među njima onda nalazimo neke vrlo rijetke vrste kao što su crvena vrata guska ili bijelolica guska koje se pojavljuju u vrlo malim brojevima. Ni Hrvatska nije izuzeta od krivolova, čak štoviše, na razini Europe mi smo jedna od crnijih točaka za ptice selice. No Kopački rit oaza je slobode u kojoj se ove leteće životinje mogu odmoriti. Čovjek ovdje samo gleda, a vrebaju orlovi. Zbog toplijih zima u Europi neke ptice ni ne polete prema jugu, pa ih se u našim krajima više niti ne može vidjeti, dok isto tako neke ptice koje su nastanjene ovdje cijelu zimu ostaju kod kuće. Mi smo u Batini imali rodu cijele godine jer je bilo dovoljno ribe. Ribari su iznosili, bilo je određenih su se mogli hraniti gujavicama cijele godine, nisu uopće otišle. Ne kažem da će rode prestati seliti, ali to se dešava. Desilo se sa sivim čapljama koje su nekad bile sve selice, a sad dio populacije ostaje zimi. Evo, dižu nam se tu guske, vjerojatno ih orao neki uznemirio. Jedan od načina, pitali ste kako se broji, je taj da zapravo nam koriste i grabljivice poput orlova koji ih love, hrane se njima, ali onda ih podignu i onda kada su u zraku, onda ih mi možemo procjenama lakše izbrojati. Prebrojavanje ptica u Kopačkom ritu traje do kraja siječnja, a sredinom veljače trebala bi biti poznata ukupna populacija ptica u Hrvatskoj. Slijedi naš edukativni kutak u kojemu donosimo prikaza rezidbe vinove loze na blagdan Svetoga Vinka. Simbolično je započela nova vinogradarska godina, a s njom i radovi u vinogradima. Evo, nalazimo se u Mandićevcu, u demonstracijsko-eksperimentalnom vinogradu Fakulteta agrobiotehničkih znanosti Osijek, gdje ćemo vam demonstrirati rezidbu uzgojnog oblika GIO u vinogradu koji je punog roda, s obzirom da je rezidba temeljna ampelotehnička mjera u vinogradu i na neki način sa rezidbom planiramo rod u sljedećoj godini, a pupovi se zameću u pazušcima listova u prethodnoj vegetaciji. Dakle, treba voditi računa i o mjerama zelene rezidbe u prethodnoj vegetaciji da ne dođe do oštećenja ovih zimskih ili pravih pupova. Što se tiče GIO-a kao jednostavnog uzgojnog oblika mješovitog reza, on se zapravo sastoji od dva elementa. Dakle, imamo jedan prigojni element, odnosno reznik sa u pravilu dva, najviše tri pupa i imamo lucanj kao rodni element koji je najčešće dužine 8 do 10 pupova. Valja prilikom rezidbe voditi računa o položaju, tako da najčešće iz prigojnog reznika ostavljamo ove elemente. Ukoliko to nije moguće, često puta se poslužimo i sa ovim pupovima koje smo dobili iz ovog izrođenog lucnja. Međutim, trebali bismo voditi računa da prije svega, kada govorimo o ovom prigojnom rezniku, da se nalazi na nižoj poziciji
da se nalazi na nižoj poziciji nego što je to lucanj. To je izuzetno važno kako ne bi svake godine povećavali stablo i time automatski smanjivali neto asimilacijsku površinu, pa na taj način i kvalitetu grožđa, odnosno budućeg vina. Što se tiče lucnja, kažem, lucanj je dužine 8 do 10 pupova, potrebno je ukloniti sve vitice, eventualne zapjerke. I ovakvog očišćenog imati, a ako govorimo o njihovoj debljini, njihova debljina bi trebala biti nekih od 7 do 9 mm, ne bi trebali biti ni previše tanki, ni previše debeli. Ukoliko su pretanki, neće moći ishraniti lozu, a ukoliko su predebeli, imat ćemo problema i sa vezanjem koje slijedi nakon rezidbe i popravka armature, odnosno zatezanja žice, jer ih nećemo moći, ako su predebeli, zavezati. A takvi elementi koji su predebeli, koji su debljine puno veće od centimetra, oni su dosta osjetljivi i na zimsku, pozebu. Dakle, kada smo ostavili lucanj, ovaj izrođeni lucanj uklanjamo i time smo zapravo završili sa rezidbom. Sve ove ostatke od prošle godine treba ukloniti. I evo ga, to je to. Dakle, imamo reznik i imamo lucanj koji su i jedno i drugo primjerene debljine i nalaze se na optimalnim položajima. Ono što će slijediti nakon rezidbe bit će zamjena eventualnih stupova koji su oštećeni, potom natezanje žice i zatim vežemo ove lucnjeve na ovaj način u prostor kako bismo lozu kao biljku penjačicu kasnije tijekom vegetacije mogli usmjeravati kako bismo dobili jedan zeleni zid u kojem neće dolaziti do stvaranja nepovoljnih mikroklimatskih uvjeta zbog pojave nekakvog gustiša i nabijenosti te biljne mase, već će se ona ulagati u ove gornje parove žica i na taj način će zapravo cijeli naš vinograd imati priliku biti jednako osunčan i dobit ćemo grožđe jednake kvalitete u cijelom vinogradu. I na kraju priča iz seoskog života donosi je naša Matea Kopić, govori o dvije umjetnice kojima su slama i kukuruzna šuška sastane dio njihovih radova. Evo priče. Da se i od prirodnih materijala mogu napraviti prava mala umjetnička djela dokazale su i ove dvije kreativne žene, Mira i Silvija, čiji hobi oduševljavaju mnoge. A sve je krenulo spletom okolnosti. Krenula sam zato što me zanimalo priroda, pa sam kad u berbi kukuruza sam osjetila tu ljepotu te šuške, znači krenula sam tu od početka s nekim cvjetićem i onda se svake sezone mašta proširivala, uvijek se napravilo nešto novo, otkrivalo se na koji način raditi s tim materijalom, kako raditi, šta dobiti, tako da danas evo ima svega. S nama su podijelile i pripremu materijala, odnosno šuške i slame. Za šušku u jesenju poberem, spakujem za zimu one rijetke vreće da ona bude prozračna. Kad krenem s radovima, znači očistim, uzmem one lijepe dijelove, nakvasim ih vodom da bi mogla raditi. Znači kad je ona onako mekana, opuštena, možete ju savijati da ona ne puca, možete raditi figure, možete šta god smislite raditi. Znači kad to napravim, metnem na neko mjesto gdje dolazi izvor topline, jer sve to radim najviše preko zime, to se sve osuši i ostane prirodno onako kako sam napravila kad je bila šuška vlažna. Ako ćemo od slame, uzmemo slamu, jel, malo ju pokvasimo, rasponim, što ja kažem, rastvorimo ju, isprešamo, ja s makazama radim, ne radim sa nožem, i onda je malo isprešam, naljepim na krep traku i izrežem što mi padne na pamet i evo, lijepim. Tako da neka slika može se raditi 2-3 dana, može se za jedan dan, ovisi kako ide, jel, kakva je. A potom i postupak izrade nakita i figurica.
Pa volim nakit, ako i onda ovo sve što je no, malo sve isto, jel, gdje god idete sve te bižuterije, onda je palo mi je na pamet, mislim zašto se ne bi mogla i narukvica napraviti. Isto koju ružicu napravimo, isto ta manila što ja kažem, pamučna, stavi se to, omotaš, zalijepiš i koju ružicu, kako mašta radi, tako isto radi i narukvice. Za veličinu ovih boca to koristim. Ovih figura koristim bocu. Zavisi kolika je boca, toliko bude visoka figura. Imam visoke, baš lutke koje su visoke možda 80-90 do metar. Tu ja onda napravim konstrukciju sama od drveta i onda gore stavim šošku. Od umjetnih materijala po potrebi koriste samo ljepilo i silikon. A vrijeme korone i hladni zimski dani donijeli su i neke nove ideje. Silviju u svemu vodi kreativnost, a Miru je potaknulo kulturno-umjetničko društvo Čepinski Martinci, ali i unuk Gregor koji je dio Centra za autizam. Bilo je to sve u poticaju, hvala vam na pozornosti i doviđenja do novoga susreta.